Marine, kad bi neko vidio rezultat tvoj 3-0, rekao bi dobro, ovo je bilo opušteno, međutim ti si, boga mi, u posljednjim trenucima vadio i prvi i treći set. Pa istina, nije bilo nimalo jednostavno, pogotovo jer Majer je danas igrao odlično. Znamo svi da je odličan igrač, na travi veoma neugodan, imao je nevjerojatnih poteza, poena, gemova, tako da je bio meč na jako, jako visokoj razini. Naravno da nije bilo ugodno što sam ušao u meč odmah izgubivši svoj servis i konstantno sam bio u zaostatku u tom prvom dijelu seta i u krucijalnom trenutku na 5-4 kada je on servirao za prvi set, uspio sam doći do brejka. To mi je dalo dosta snage, dosta vjetra u leđa da nastavim igrati na taj način i mislim da sam igrao stvarno od tog trenutka prema sredini trećeg seta stvarno odlično i servirao sam fenomenalno danas i to mi je dosta pomoglo da se mogu više opustiti u igri. Znamo kako Florian igra, ima potpuno jedinstven stil igre. Da li ti voliš da igraš protiv takvih igrača, nepredvidivih, i da li u tim situacijama moraš da čitaš igru protivnika? Pa mislim da rijetko tko voli igrati protiv takvih igrača jer se ne susrećemo baš tako često s njima. Pogotovo Majer, jer u nekim situacijama izvlači udarce koje su gotovo nevjerojatni i koje teško možete vidjeti bilo gdje. Tako da nije bilo jednostavno, ali sa konstantnim pritiskom, sa dobrim returnom danas, sa konstantnom agresivnom igrom gdje on nije mogao dolaziti do izražaja da on vodi igru, to je bila velika prednost za mene. Je sad u naravno kolo ide čovjek koji igra sasvim drugačiji tenis i mnogo više predvidiv, što ti vjerojatno odgovara. Steve Johnson, kako ćemo protiv njega? Pa Johnson je igrač koji igra, kao što ste rekli, dosta predvidivo. Ima odličan servis, odličan forehand, ima ne tako dobar backhand, dosta igra slice, tako da mislim da će mi to neki način odgovarati i pokušat ću preusmjeriti igru naravno što je više moguće na njegov backhand, forsirati ga što je više moguće u taj dio terena i opet koncentracija će biti velika na mom servisu da pokušam držati taj visok nivo igre i vjerujem da ću popraviti to sa dobrim returnima i sa agresivnom igrom. Želimo ti da nastaviš s ovako visokim nivom igre. Hvala puno.